većinu svog radnog vijeka je proveo u Vjesniku. Možda će stariji znati o kome je riječ. I neprofitno se uključio u ovaj projekt. Eto ga, što je također bitno za napomenuti. Je, zato jer mu se svidio, jer je jednostavno dao je svoje karikature bez potpisa, bez dogovora, dao je, evo, imajte, radite s tim šta hoćete. Eto, svi smo na kraju zadovoljni za time. Vi inače djelujete u udruzi Praksom do znanja. Kakva je to udruga? Koliko dugo djeluje? Koji su ciljevi te udruge? Dakle, čime se bavite? Udruga Praksom do znanja je relativno mlada udruga. Mi smo osnovani u 5. mjesecu prošle godine. Nemamo još puno članova, ali svi članovi su vrlo aktivni. Znači, nama nije u cilju imati 1000 članova, kao što je u nekim drugim udrugama, što znam iz osobnog iskustva. Tako pa, recimo, 80-90 njih je samo član na papiru, nego su zbilja to sve vrlo, vrlo aktivne osobe. Mi promičemo poduzetnost, ne poduzetništvo, nego poduzetnost, znači to se može odraziti u svakodnevnom životu, na različitim područjima, ne samo u gospodarstvu, i znanje. Znači, edukacija je ono što nama momentalno je prioritet, jer vidimo da iz edukacije iz našeg načina edukacije proizlaze one sve druge posljedice koje su nas dovele dotle gdje jesmo, nažalost. Edukacija bi zapravo trebala biti temelj svega. Gospođo Sakar, malo ste nam hostesirali, hvala lijepo. Ali, dakle, znanje o kojemu se govorilo u predizbornoj kampanji, recimo, pa se onda zaboravilo na to znanje. Znanje i obrazovanje na čemu bi trebalo sve počivati, a ne počiva kod nas. Edukacija i edukativni proces bi trebao zapravo biti jedan koktel znanja i vještina. Neka znanja treba znati ovako, iz malog prsta. Neka znanja treba znati gdje naći. Neke vještine treba imati već kad završiš određenu fazu obrazovanja. Neke vještine su samo predigra da bi ih dalje brusio. Dakle, mora biti jedan koktel znanja i vještina. Često puta se desi da ljudi koji završe određenu razinu školovanja, da u praksi ne znaju apsolutno ništa što je u praksi potrebno. Dakle, edukacija je prvenstveno u službi praktičnosti i zarađivanja za život kasnije. A zašto se kod nas ne razumiju te stvari, odnosno zašto u glavama mnogih nisu postavljene na takav ispravan način kako bi trebale biti postavljene? Koliko je to društvo u cjelini krivo ili svaki pojedinac? Zato jer postoji opće prihvaćeni način razmišljanja da je upravo teorija, dakle, upravo ono što je ova karikatura izvrsna od gospodina Lenera, evo ova karikatura koju možete približiti, ona govori apsolutno sve. Kod nas je praksa na koljenima, teorija je kraljica. Treba promijeniti uloge po meni. Dakle, edukacija treba biti vrvit primjerima iz prakse, vrviti praksom i predavačima niklima iz prakse. Koliko je kod nas potrebno vremena da se ta uloga promijeni, odnosno da se stvari postave na pravilno mjesto? Možda se još nije ni počelo? Ili mislite da se ipak stvari kreću? Pa možda i s ovom knjigom, ako ne ranije. Pa ako ništa drugo, i ako će ova knjiga biti poticaj određenim osobama da krenu u tom smjeru, naš cilj i svrha ove knjižice će biti ispunjena. Možete li nam prepričati koju zgodnu priču iz ove knjižice? Ne znam što se vama čini onako najzanimljivijim. Meni je to bilo zgodno odmah na početku. Zašto ne volimo matematiku? Jedna vječna dilema. Što biste vi izdvojili? Evo, ja bi ovo tu. Ako može. O čemu je riječ? Jer knjiga je podijeljena na nekoliko poglavlja. Ja bi ovo. Da, dobro. Mogu? Možete, recite. Naišla sam jednom na razglednice s njemačkim poslovicama. Najviše mi se svidjela razglednica na kojoj se jedna komotna i opuštena žena, udobno zavaljena u ligeštul, sunča i uživa. A ispod nje tekst: koliko bi se grešaka moglo izbjeći ne radeći ništa. Pouka: cijenite marljive i poduzetne, makar koji puta i pogriješili. Eto ga, jako lijepo. Samo da vidimo još koja su poglavlja, dakle, u knjizi, o čemu je sve riječ. Ovako. Udarno je edukacija i to izrazito zagovara praktični vid edukacije. Drugo je selekcija kao nužnost, jer i udruga i ova knjiga bore se za pozitivnu selekciju. To znači najbolji na vrh, bez obzira što to znači. To može biti u pjevačkom klubu da solista postane najbolja pjevačica. U menadžmentu se zna, onaj ko je najsposobniji to organizirati. Ali ne onaj tko zna nekoga pa će zbog toga doći. Točno. Odgovorno društvo je treće i to osobna odgovornost i odgovornost moćnika i odgovornost medija. Dakle, imamo trolist, kako bi se reklo. Demokracija u praksi,
a to znači svi smo demokratični u tuđem dvorištu, ali kad se radi o našemu, malo smo manje demokratični. Dakle, to je jedna, i čak i hipokrizija načeta, društvena, i svih nas. Ja se ulovim sama, kad trebam sad nešto organizirati, pa možda malo drugačije se sjetim, pa ja to propagiram u knjizi, pa ne mogu sad odstupiti od toga. To je. Onda o socijalizmu i kapitalizmu, jer jedno i drugo su paketi, koji imaju i dobrih i loših strana. Dakle, to je jedan pregled dobrih i loših strana jednog dela, poduzetništvo i uspjeh i crtice iz poslovnog života. I nakon toga svega je povelja o ljudskim dužnostima. Odlično. Možda još neka poruka za naše gledatelje za kraj, naravno osim da pročitaju knjigu koja je jako zanimljiva. U slučaju da na neki način distribucije ne dođu do svog primjerka, bit će još određeni broj u prodaju u kioscima od ponedjeljka. Jedno mjesec dana će biti u kioscima. U kioscima, pa svi zainteresirani mogu doći do kioska i uzeti svoj primjerak knjige iz drugog kuta. Vama hvala lijepa na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, idemo na još jedan kratki predah. Nakon toga razgovarat ćemo o danu Obrtničke komore Zagreba. Ostanite s nama.